Riječ je o predstavi Najbogatiji vrabac na svijetu prema priči Eduarda Petiške, kojeg smo kolegica Ana Dolić i ja razradili u jedinstveno djelo namijenjeno djeci o nižeg i višeg uzrasta. To je bio prvi projekt te vrste u našem centru. Tako da smo zapravo naišli na super podršku naše uprave i centra, našeg ravnatelja koji nam je omogućio i vrijeme i prostor da napravimo jednu predstavu koja je van svih manifestacija koji se događaju tokom školske godine. Tako da su djeca prisustvovala audiciji, bila je organizirana audicija na kojoj su oni mogli izložiti neke svoje talente i mi smo izabrali jedan mali tim naših vrapčića koji su uspjeli točno ostvariti ono što smo mi zamislile. Znači, to je neko glazbeno-scensko djelo u kojem ima i plesa, ima i glazbe, dramskih dijelova i tako. Smo to radili neka 3 do 4 mjeseca, tako da je probe su bile onako dosta sporog tempa, jedan put tjedno smo se sastajali, to je išlo sve nekako lagano. Oni su jako dobro prihvatili same probe i njima se to jako svidjelo i bilo im je zabavno, pogotovo što je riječ o uzrastu drugi, treći razred osnovne škole, što je malo neobično jer uvijek glume djeca iz predmetne nastave. Ali mi smo ovaj put objedinili, znači, predmetnu i razrednu nastavu. Želimo se stvarno zahvaliti našim suradnicima jer naravno da ovakav jedan projekt ne bi mogli završiti sami. Imali smo veliku pomoć malih scenografa, to je sekcija naše škole, sekcija u razrednoj nastavi i njihove voditeljice Tamara Mišanović i Terezija Badrov su osmislile kostime i scenu, tako da smo im stvarno dužni jednu veliku zahvalu i toj maloj djeci koja su dala sve od sebe. Oni su šili kostime, radili, tako, bilo je jako lijepo. Također su nam u radu pomagali naši kolege iz škole, naši prijatelji, naše obitelji i vrlo važno roditelji članova naše grupe koji su izdvojili svoje vrijeme i pomogli nam da postavimo ovu predstavu na scenu. Jao, mogu da ti koliko tebe ima zrna? To su velika, velika zrna. Ja sam još gladan. I ja sam. Kako možemo doći do tih zrna? Što mislite, da se nekad kušinjamo u kokošinjac? Ma, ja mislim da nikako ne možemo doći do tih zrna. Pogledajte onu koku kako gleda u svoje zrno. Mogla bi i nas pojesti u mačku su tih zrna. Ovako, njam, njam. Zdravo, kako se zoveš? Laura. Laura, koji si razred? Drugi. Kakva si učenica? Dobra. Šta znači dobra? Jesu li sve petice u pitanju ili? Da, imam sve petice, odlično radim u školi. Odlično, kažu učitelji, radiš i na ovoj predstavi. Je li ti se svidjelo raditi na ovoj predstavi? Da, jes, puno mi se svidjelo. Šta ti se najviše svidjelo? Pa sve mi se najviše svidjelo što smo radili. Šta ti glumiš u ovoj predstavi? Kanarinca. A šta radi kanarinac? Pa pravi se važan i razgovara sa čpavkom. O čemu razgovarate? Pa kako bi on htio da bude kao ja, a ja mu objašnjavam. To ćemo vidjeti u predstavi u ostalom, jel? Jeste, tako je. Hvala ti. Kako se ti zoveš? Asja Talić. Koji si ti razred? Četvrti. Kakva si učenica? Dobra, i sve su petice. A to znači odlična, jel tako? Da. Što se tebi najviše svidjelo dok se radila na ovoj predstavi? Pa sve mi se svidjelo što je ona rekla i najviše mi se svidjelo što sam mogla upoznati nove prijatelje i raditi u ovom, biti u ovoj predstavi. A šta si ti u ovoj predstavi? Ja sam vrabac Mrvko. Ona je kanarinac, ti si vrabac? Da. Ja sam vrabac sa našim čupavkom i mnogo mrvim, zato se i zovem Mrvko. A o čemu ti pričaš sa svojim, evo, vršnjakom u predstavi? Pa, na primjer, neka buka sa kokoškama, ono šta je, kaj to buka ima, da pitam čupavka šta radiš i pomažemo mu da se... Nemoj nam otkrivat sve, vidjet ćemo u predstavi, jel tako? Da. Lana ti. Kako se ti zoveš? Lana. Lana, kakva si učenica i koji si razred?
odlična sam učenica i drugi sam razred. Koji ti je najdraži predmet? Matematika. Pa nije valjda? Da, jeste. I čista petica iz matematike? Da. Reci mi, šta ti se najviše svidjelo u ovoj predstavi? Sve. Ajde nešto izdvoji za nas. Ne mogu, sve mi se baš sviđa. A šta ti glumiš u predstavi? Isto vrabca. Pa koliko je to vrabaca u predstavi? 7. A o čemu toliko pričate? O svačemu. A ti konkretno o čemu pričaš? Pa ne znam, ja ovdje pričam sa Čupavkom o kokoškama i nešto tako. Hvala ti lijepo. Čupavko, kako se ti zoveš? Ja se zovem sin Kurt, treći sam raz, drugo polugodište, imam sve petice. Ovdje meni bilo najbolje zato što je ovo sve bilo dok smo vježbali kao u 3 sekunde, jer smo se baš divno zabavili. Koliko je sve to trajalo? Pa ne, možda 1,5 mjesec. Je li vas nešto remetilo u nastavi, u učenju ili ste sve stizali, pa, i nastavu i predstavu? Pa išli smo sa nastave, moram priznat. Predstava je bila super, mislim, bolje otići sa nastave da dođeš ovdje na predstavu, da se zabaviš ko išta. Čupavko, koja je tvoja uloga u ovoj predstavi? Šta radiš konkretno? Glavna uloga, to jest, ja sam Čupavko koji je nezadovoljni čupavac, vrabac koji želi da postane najbogatiji i najljepši, ali na kraju shvati da to ne može tako biti, jednostavno. I koja je, po tvom mišljenju, poruka ove cijele predstave? Jesi li razmišljao možda o tome? Jesam. Pouka je da niko ne može biti najbogatiji i da se ljudi ne razlikuju po tome. Sve ćemo to vidjeti u večerašnjoj predstavi, je li tako? Da ja tu živim, ne bi morao letiti okolo da pronađem hranu. Koga ja to vidim? Jednog malog vrabca? Šta radiš pored moga prozora? Pa eto, čitao sam ovu da je čuo neko umjelno pjevanje. Samo sam htio povjeriti. I sada kada si povjerio, mogu li ti nekako pomoći? Zapravo i možeš. Šta ja trebam da uradim da bude tu gdje si ti? Pa, prvo moraš biti ovako lijep kao što sam ja. Onda moraš znati lijepo pjevati i ljuljati se na malo ljuljaš. Poruka ima značenje i za velike i za male. Ja je možda ne bih sada otkrivala, ali govori o prijateljstvu i o pravim vrijednostima u životu. Onome što u stvari čini život bogatim. Predstava se tako i zove, najbogatiji vrabac na svijetu, i naš je vrabac na kraju shvatio što je pravo bogatstvo, a vi isto možete u našoj predstavi pogledati da vidite što je to najvažnije i što je pravo bogatstvo.